Zima je ugrizla na najjače i donijela nevolje. Dobar dan, dobro. Evo vidiš kako. Nakon koliko? 15 dana. Nakon 15 dana. Snijeg zatrpao. Vidite li što kroz prozor? Kroz ovaj ne. To je bilo sve ovako skoro do krova nabacano. Ledokovao. S mora je stigla nesvakidašnja razglednica, a na zaleđenim cestama kršilom. Pravo je čudo da su iz ovog izvukli živu glavu. Kad je ta bijela zavjesa otpuhnuo vjetar, prema nama je, znači, direktno se zabio kamion. No jedno zlo ne dolazi samo. Sada prijete poplave. A na skliskom terenu novi je povjerenik i zamjenica mu. U njihovim rukama ponovno usijani Agrokorov reaktor. Ovo je situacija koja, iskreno govoreći, za šire hrvatsko gospodarstvo je, mislim da je previše ozbiljna da u trenutku kad nam neko ponudi takvu funkciju, kažete ne. Ante Ramlja, koji nagodbu nije priveo kraju, izletio je iz igre s velikim ulozima. Ako je moja žrtva potrebna da bi se ovo do kraja izvelo, ali smatram da je i smatrao sam, ja sam tu žrtvu i prihvatio. Iz Banskih dvora jasna poruka. Ovo je proces u kojem nikako ne mogu svi izaći zadovoljni. Dio vjerovnika suzdržan, s druge strane Markova trga čini se Ramljakovog nasljednika neće pustiti na miru. Ramljak nakon Ramljaka, daljni nastavak po starom izvlačenja novca iz Agrokora. Pa ja se nadam i vjerujem i želim vjerovati naravno da će čim manje ako uopće slušati politiku. Oporba je zaigrala na sve ili ništa. Svjesni smo toga da je ova vladajuća većina kupljena, da ćemo je teško uzdrmati. Znaju da nemaju dovoljno ruku, ali ipak kreću rušenje Martine Dalić. Ja mogu samo ponoviti i uputiti ih da otiđu na kamenita vrata i zapale svijeću i zahvale što se nisu morali baviti problemom Agrokora. Dalić trpi kritike, premijer se bliske suradnice ne odriče. Potpredsjednica vlade nastavlja sa svojim zadaćama kao i do sada. U HDZ-u sigurni da im koalicijski partneri čuvaju leđa. Oporba očito voli gubiti, pa ja mislim da će tako doživjeti poraz i po peti put. Iako se zbog potpredsjednice vlade i Milorad Pupovac nakratko oteo kontroli, pa poruke ublažio. Imam obavezu i odgovornost da kažem kada i gdje što smatram da nešto ne štima. Iz drugog su se pokušaja vladajući zastupnici uspjeli disciplinirati, pa svi zaokružili ime jedine kandidatkinje za nasljednicu Daliju Orešković. Pritisci, da li ste spremni na to? Uvijek spremna. Kako ćete odgovoriti? Vidjet ćemo. A i ovo smo doživjeli. Oborili su sve rekorde, jer nikad do sad nisu prenoćili u saborskim klupama. Ne možete nam zabraniti, govoriti i nećete. Zbog poslovnika po kojem rade pričali su o svemu, pa i cijeni banana. Ispričavam se. Kolegice i kolege, evo, pogledajte se sad međusobno. I nek nas narod gleda. Pa dok je država u banani, a stvarnih problema na pretek, oni se nadglasavaju i u raspravi sami o sebi zabavljaju. I eto nama opet partizana i ustaša. Povjerenstvo koje je nakon godinu dana trebalo zatvoriti stranice prošlosti, napravilo je novu zbrku. Thompson će, čini se, morati mijenjati svoj repertoar. Sporni pozdrav nije ustavan i tolerirat će se u iznimnim prigodama. Mi bi morali umrijeti da bi živjeli, da bi nam na grob neko stavio oznaku HOS-a. S tim se ne slažemo. Nema zabrane zvijezde petokrake, negoduju i lijevi i desni dok se ne napiše zakonsko rješenje. Sve ostaje u pravosudnim rukama. Da li je to intencija, provokacija, dakle, na kraju će ipak sud gledati, ali ovo su opća usmjerenja. I službeno je, Pavo Barišić nije plagirao doktorski rad. Ja se samo sad nakon ovoga svega pitam, što je onda sa visokom etičnošću oni koji lažno i neosnovano prijavljuju ljude? Od onih koji su ga napadali, Plenković traži ispriku. Politička i znanstvena scena s koje je Barišiću stigla prijava podijeljene. Bivši ministar Ivica Đikić mogli bi se sresti na sudu. Oni misle da bi se trebalo u javnom prostoru Hrvatske na temelju jedne činjenične rasprave ulaziti u bilo kakve tužbe. Oni su rekli ne plutajućem LNG terminalu na Krku. Ko bira ministra? Ljudi. Ko bira političara? Ljudi. Pa mora se malo ljude slušati. Ne žele ga u svojoj blizini. Galamilo se i vladi pod prozorima. Najmoprimci se žale da bi promjenom zakona mogli ostati bez nekretnina u kojima su proveli cijeli život, a ne mogu ih otkupiti. Ja se borim za moj jedini dom. Oni se bore za vlasništvo. Stvarni vlasnici to im pravo ne uskraćuju, ali ne preko njihovih leđa.
Bilo je dobro dok je trajalo. BDP usporio rast, investicije i izvoz su podbacile. Struka nije šokirana. Osiguravanje bolje poslovne klime, smanjivanje parafiskalnih nameta, rješavanje situacije sa pravosuđem. Dakle, država se treba pokrenuti. Da. Na sportskom terenu čeka se rasplet priče oko izbora Davora Šukera za šefa HNS-a, koju provjerava inspekcija Janice Kostelić. A u problemima je i Luka Modrić. Ne razumijem pitanje. Pa ne mogu se sjetiti, to je bilo jako davno. Kapetanu reprezentacije prijeti do 5 godina zatvora. Pokažu li se točnima optužbe da je na suđenju Mamiću lagao? Najbolja je stvar, kad i vaš mandat završi, da vam se ljudi sa voljom javu, da vas se potravu. Tko još nije čuo za velikog Antu Mrvicu? Struka je odlučila, ponio je titulu komunikatora godine. I u istinu, od neka dobrog duha Splitske Luke mnogi mogu učiti. Baš kao i od našeg Andrije Jarka, jer oni u čijim se domovima odavno udomačio, znaju da Jarak svugdje stiže nepozvan. Prepoznali su to gledatelji i za njegov ga rad nagradili Zlatnim studijom. Najbolji je televizijski novinar.